Mi ćemo sada do Rijeke, tamo nas čeka Zoran Stevanović iz projekta FARE. Dobar vam dan, dobro nam došli. Poštovanje svim gledaocima i vama i tebi kao voditelju Doma Doj. Najprije ću vas zamoliti da prokomentirate ovu situaciju sa inzistiranjem na namještaljkama i podmetanjima. Kako doživljavate to uopće kao čovjek koji je uključen u FARE? Dojam je da su i Dalić i Kustić na početku pokušavali FARE optužiti za skandalozno ponašanje dijela navijača. Prvo ću evo osobno već 10-15 godina, što valjda zbog primamljivog prezimena, što zbog FARE priče, slušam taj dio osobnog osuđivanja, na kraju nam je sve to, eto ga, s jedne strane vidjeli smo od navijačkog puka, pa od medijskog, pa od delegata, uvijek neke različite prijave. Međutim, u onom drugom segmentu sportskog bi volio vjerovati da su i Dalić i Kustić bili vruće glave pa uzbuđeni oko svega toga, da su te izjave bile malo ishitrene jer vidimo da su sad to potpuno suprotne u onome što su dali izjavu, tako da bi rekli opet u sportskom žargonu trebali malo spustiti loptu na zemlju jer zadnjih 10 godina ne možemo se baš podičiti jer mnoge folklore smo dopuštali različitim igračima, poslije selektorima, različitim predsjednicima, slikanja na grobljima, izvikivanjima, svim ostalima. Samo uvijek bili neki drugi krivi, da li su bili novinari orjunaši, da li su bili sabotaže, udbaši, Srbi, masoni, uvijek je neko bio kriv. U krajnjem slučaju vidimo da smo sami sebi krivi jer potpisali smo te protokole sa UEFA-om, prihvatili smo na njihovim tijelima, koje što vidimo prema zakonu Europske unije, jednostavno ne moramo se stalno više čuditi jer jednostavno prihvatili smo te protokole, te užance koje bi rekli mi ovdje kao u Rijeci i taj dio već čuđenja bi trebala biti neka ostavština i stvarno se posvetiti zadnje dve godine koje jesu napravljeni veliki pomaci na nacionalnom nivou od nacionalne politike i nogometnog saveza i da bi nogometni savez i nacionalna politika trebali ići dalje ovim koracima i ne se osvrtati jednostavno pojedinci, organizacije, navijačke skupine, bilo koliko bude kriv, treba odgovarati, jer eto vidimo sad i čuđenje i u Ateni, stalno se čudimo i jednostavno trebali bi izaći iz tog jednog začaranog kruga, da stalno tražimo Pedra, stalno je lov na vještice, a mi smo stvari ti generatori tog problema. Čuđenje koje dolazi nakon višegodišnjeg toleriranja različitih nacističkih, neonacističkih, ustaških simbola. Pomalo i dojam da onda čuđenje i tugovanje nad vlastitom sudbinom i nad podmetanjima nečijih delegata samo onda kad se suoče sa potencijalnom ozbiljnom posljedicom. Žalosno da uvijek kad nam dođe tako nekakva kazna, ja sam od 2008. aktivno tome, znači već 15 godina, kad god smo trebali nekakav stratešku neku priču i kad smo ukazivali na te neke partnerske dijelove kao da sudjelujemo svi dionici, da vidimo protokoli koje nam ne valju ili nacionalne strategije, da zajedno na taj dio sudjelujemo. Čak smo bili dobro prezentirani u nacionalnoj kampanji, svi različiti, svi jednaki, zajedno sa FARE, organizacijom Stop rasizmu. Bili smo pohvaljeni u Europi dok je još bivša premijerka bila Jadranka Kosor, tako da neke stvari imamo pozitivne. Međutim, volimo izbjegavati sve dok ne dođe, bi rekla dok se ne prelije vrč, kad ne dobijemo kazne i onda kad to nam je uvijek tako u nekom prelaznom periodu, kad uzmemo nekakav pozitivan zamah i onda mislimo da nas neko obstruira. Osobno ja tu ću morat stati na stranu FARE koji pošalje delegate koje eto ga ni mi u Hrvatskoj ne znamo od kosu, pa čak ni moja malenkost u svim tim organizacijama zadnjih 15 godina prozivan eto, ne kažemo, kroz bi rekao linčovanje. U jednom trenutku da se niko ni u javnom prostoru nikad nije ni ispričao kad se pokazalo da smo sami sebi napravili problem. Do tog dijela da smo stvarno licemjerni u cijelom tom pogledu, ne samo nacionalnom i europskom, uvijek lov nečega i gledamo kao batina velikih i malih, da kroz 10-15 godina okretanja glave ili umanjivanja problema, napokon je valjda došlo vrijeme da je savez se toga shvatio, nacionalna politika, da pojedinci moraju biti kažnjivi. Bez obzira to sportaš, predsjednik, navijač, jednostavno ko napravi prekršaj mora biti po nacionalnim zakonima, europskim zakonima isto kažnjivi za naknadu štete. Prije što pređemo na to, još jedna stvar, volio bih da prokomentirate. Dojam
meni se barem to tako čini, je kad je međunarodna utakmica, onda je važno i Hrvatskom nogometnom savezu da sve bude popeglano. Ali nemam dojam da se takvi standardi, recimo, u klupskom nogometu na tribinama zahtijevaju, a onda se čudimo da isti ljudi nisu svjesni toga da se trebaju drugčije ponašati, ili po mišljenju HNS-a, kada je u pitanju međunarodna utakmica. Pa to je, nije samo utakmica, to je stil života. Jednostavno, ponašanje bontona sportske kulture, koji mi volimo obući kravatu i onda mislimo, eto, mi smo gospoda, a s jedne strane na Europskoj bi htjeli prikazati jednu priču, a na nacionalnoj potpuno druga. Stvar je toga da učimo se prvo u kući da bi se znali dobro prezentirati vani. Tako da jedan nije korak koji idemo sada prema nekom radnom sastanku u nogometnom savezu, jednostavno vidimo neke stvari koje su stvarno dobro odrađene zadnje dvije godine, koje su bile greške zadnjih 10-15 godina, da vidimo kako se može donesti novi nestrateški dokument, jer tih strategija ima jako puno, nego akcijske planove koje možemo stvarno provoditi, i da na kraju slučajeva se ne čudimo i da stalno više stvaramo te priče o namještanjama, urotama, trećim licima, nego smo u stvari mi i krivi. Ono kako doma radimo, to nam se zato sad dešava i na europskom nivou. Kada imate taj sastanak sa HNS-om? Planiranje u srijedu. Kad ste se posljednji put vidjeli s ljudima iz HNS-a prije ove srijede? Za vrijeme 2014-15. Đoš Imunić. Znači, HNS nije imao potrebu surađivati sa Fareom na način da biste održali sastanak od 2015. do 2023. Ovaj novi saziv ne mogu u ovom segmentu tu prozivati, ali u svakom slučaju u prošlom dijelu vidjeli smo, sugerirali smo i oko tog kukastog križa na Poljudu, vidjeli smo oko navijača, oko navijačkih nacionalnih udruga koje su to iznosile, svakakve stvari. Vidimo da su brdo tih ljudi i pa se poslije su osuđivani i pritvarani, tako dalje. U 2014. stvarno, kad uzmemo kakva je to bila hajka na cijelu tu priču Fare organizacije, mene osobno, na kraju je sve to popadalo u vodu i dalje se mi šutimo i ne znamo se čak, kako bi rekao Džiboni, svako drži svoju stranu, ne znamo popričati i ispričati se. Ja bih volio da se stvarno ili ja ispričam, da vidimo gdje je naša greška, ali jednom tom protokolu nismo je pronašli, stalno smo prozivani, stvarno bi rekli linčovani, i s druge strane poštivali se svi protokoli sa strane UEFA i Europske unije koji su potpisani. Da li i svi možemo raditi na poboljšanju? Da. Ali je ovaj muk bio predugo od tog dijela Đoš Imunića, vidjeli smo kako se amnestirao i sam Đo, poslije bio i selektor, radi s mladim generacijama, a u svakom slučaju nije ni to na zapadu dobro došlo nakon cijele te epizode i izvikivanja za dom spremni vi na Marsiju. Vi kažete da ne želite sad unaprijed prozivati nove ljude, ako ćemo tako ih nazvati, ali mislim, i Dalić i Kustić, prva stvar koju imaju za reći o ovom incidentu je da kako je netko uspio vidjeti baš ustašku zastavu. To je, čini se, on nešto što ih najviše muči. Pa nadam se da su to loše navike nekako, kako bi rekli, preslike od prošlih vremena, ili ću reći opet ponoviti u sportskom žargonu, vruće glave. Želim se nadati da svako može skrenuti s puta, ali da vidimo da kad pogledamo realnu problematiku, kako Dalić kaže biti ponizan, pa da ćemo biti ponizni kad vidimo da neke stvari su drugčije i da ćemo se znati okrenuti u pravom smjeru, ispričati se i zajedno se za stol i vidjeti kako možemo prezentirati, jer ovaj način u svakom slučaju nije dobro za cijelu lijepu našu, za sport. Mislite li da odustajanje od ovog narativa o provokatorima ima veze s time da se ispostavilo da je barem jedan od te trojice blizak HDZ-u? Ovako, ja želim vjerovati da uvijek u svakoj stranci, u svakom toru, kako se kaže, u toru je toplo, ali smrdi. Teško je biti kvalitetan pojedinac. Svi se vole ogrijati unutra i jako to često smrdi taj tor, bez obzira na koji ćemo ga gledati, kojem okruženju, civilizacijskom ili ćemo reći sociološkom, ali s jedne strane taj rad, kvaliteta, nestala nam je na svim vertikalima društva izvrsnost. Biranje boljih, biramo podobne i biramo one, da ne kažemo, loše kadrove u svim segmentima, i napokon da Hrvatska, ako ćemo gledati po nogometu kako biramo igrače po izvrsnosti, ajmo birati i djelatnike, ne samo u Fareu, ne samo u Nogometnom savezu, u politici, svugdje, da ta izvrsnost dođe na neko mjerilo. Za sada imamo, da ne kažemo, lošu vertikalu cijelog sustava, loše protokole i ne možemo stalno kriviti druge.
ajmo se stvarno sjesti, imamo puno pozitivnih primjera na koji možemo biti ponosni i trebalo bi na tome graditi. Mislite li da zatvorska kazna za jednog od ove trojice, kazne novčane za sve njih, ali i eventualno inzistiranje Hrvatskog nogometnog saveza da im se nadoknadi puno ozbiljnija materijalna šteta koju će oni direktno pretrpjeti, mislite li da bi to mogla biti točka promjene za one koji nisu pazili na satovima povijesti, a dolaze na utakmice? Meni je sloboda jednaka odgovornost. Međutim, odgovornost to znači da moramo imati onu cjelokupnu ličnost i osobnost i vještine i da ne kažem liderski neki dio, ali kako se mi ponašamo, tako će se ponašati onaj mali pojedinac. Mi svi zajedno u krajnjem slučaju se ne ponašamo kako treba i edukacija, ja bih uvijek volio da izbjeći represiju. Međutim, ako je to zadnji alat da će neko doći do pameti ili će se promijeniti, očito to mora biti primjenjivo, jer godinama nismo primjenjivali nikakav alat, niti kvalitetnu edukaciju, niti dio zajedničkog dioništva svih, od policije, novinara, igrača, sindikata na igrača, navijača, da svi sjedemo za stol i napravimo nacionalnu, ne konferenciju, nego jednostavno prave dogovore i prave dokumente i svi zajedno možemo raditi na prevenciji. Na kraju, ako nemamo jedno drugo, onda je jedino taj zadnji dio kažnjavanja, očito će to doći. Ali to je opet javljanje represije. Ja sam uvijek za tu prevenciju, edukaciju i zajednički stav svih partnera, dokument koji će se poštivati, a ne samo kad je problem, onda ga nešto primjenjujemo, a onda opet zaboravimo, pa tako stoji u ladici 2 godine. Spomenuli ste slučaj Atena. Predlažem da sad poslušamo najprije što je prvi čovjek UEFA rekao za N1 Slovenija o tom slučaju, a onda ćemo čuti i reakcije odvjetnika dijela uhićenih hrvatskih državljana. Konkretni primjer u tragičnom dogodku je Dinamo kod klub spoh ni vedu da oni putuju. To su kriminalci ki so se sami organizirali, šli 2 dni pred tekmo tja in naredili to, kar so naredili. Zdaj, a je res prav, da kaznuješ klub za to? A je res prav, da klub ne sme igrati? A je res prav, da 99% navijačov Dinamo Zagreb ne sme več gledati svojega kluba zaradi nekih idiotov, ki so, hvala Bogu, zdaj v zaporu? Kako bi lahko klub vedel, da se neki huligani in kriminalci ob 2 zjutraj usedejo v najet kombi in grejo v Grčijo, to si jaz ne morem misliti. Mislim, to je podobna stvar, kot da bi ena skupina Slovencev naredila to in bi pa rekli, a ne bi bilo prav, da bi premijer pa predsednica odstopila. Kada osoba na takvoj poziciji moči kaže za nekoga da je idiot, to zvuči jako uvredljivo. Dakle, on time šalje poruku, dakle, da je sasvim normalno nekoga nazivati idiotom, činiti kazneno djelo uvrede, jer ne zaboravimo, nazvati nekoga idiotom je kazneno djelo. Dakle, takvim izjavama širi se jedna neprimjerena poruka, širi se jedno verbalno nasilje i mladim ljudima koji dolaze na nogometne stadione šire se jako loša poruka. Jer kad to čini predsjednik UEFA, onda neko može pomisliti da je sasvim normalno nazvati nekoga idiotom zato što se ne slaže sa nekim njegovim postupkom ili njegovom odlukom na terenu, recimo suca, igrača protivničke momčadi ili navijača suprotne momčadi. Osim toga, s obzirom da se radi o pravniku, ja vjerujem da je njemu poznato što znači presumpcija nevinosti. Dakle, mi imamo postupak protiv velikog broja osoba, vodi se istraga. Dakle, mi ne znamo kako će ta istraga rezultirati, niti koliko dugo će ona trajati. Međutim, prejudicirati krivnju, nazvati nekoga kriminalcem, nazvati ga idiotom, šire se neprimjerene poruke, kontraproduktivne poruke. Smatram da tome nije mjesto u javnom prostoru.
Zanimljivo bilo čuti odvjetnika Medaka. Ja samo moram podsjetiti da je izrekao jednu najmanju ruku netočnost, jer u slučaju Mesić-Hitrec je utvrđeno da je reći nekome da je idiot sloboda izražavanja daleko od ovoga što ovaj odvjetnik zaziva tvrdeći da je riječ o kaznenom dijelu. Ali posvetimo se meritumu. 100 hrvatskih državljana uhićeno je u Grčkoj pod ozbiljnim optužbama zbog sudjelovanja u huliganskim neredima. Kako vi doživljavate reakciju hrvatske političara, hrvatske javnosti, ministra Grlića Radmana koji ih je obilazio u zatvoru? Evo, ja bih odgovorio i Čeferinu i odvjetniku, a i vama. Prije svega, odvjetnik volio bi čuti kako on gleda da u jednom trenutku da je neko šeto sa majkom i u tom trenutku stampeda da je pala majka i da ne kažemo iskočio cijeli kuk. Neko šetao sa djetetom i doživio šok. Ili je ovaj gospodarstvenik, ugostitelj kojem je uništen kafić, koji neće sljedeća 2 mjeseca radi doktor. Kako će ti ljudi naći nekakvu zadovoljštvenu, oće tužit se navijačke skupine i reći pa dobro, to je neka subkultura. Ako se neko želi tući, nek se nađe livadu, nek se nađe neke taj. Međutim, ugrožavati ili uništavati tuđu imovinu ili dovoditi tuđe živote, znači sporedne ljude, treće, i apsolutno je čin idiota. Vrlo jednostavno, i tu se slažem sa Čeferinom. Ko ukoliko neće neku svoju subkulturu, nađe svoj ring, novo svoje mjesto i u tom trenutku se riješi taj problem. Međutim, u javnom prostoru, na prostorima gdje su parkovi, trgovi, apsolutno tu ne bi smjelo biti nikakve. To bi trebalo biti nulta točka za bilo koje nasilje, jer je to isto tako oblik nasilja, ne samo kako imamo u zadnji trenutka u našoj zemlji novih izmjena zakona o ženama, nego je to u stvari ugnjetavanje bilo koje građane, dovođenje njegove sigurnosti. Što se tiče Čeferina, u svakom slučaju bi isto tako reći sa predstavnicima navijača, sa njihovim časnicima navijača, u svakom slučaju svaki klub i danas treba biti itekako bolje povezan da vidimo i te izvještaje šta se radi s navijačima, sa različnim njihovim podskupinama, jer znamo da puno mladih danas u ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi gubitkom nekakve kvalitetne obiteljske, da ne kažem, odnosa, društvene, socijalne kohezije ili ćemo reći sigurnosti, mladi počnu pribjegavati tamo gdje su prihvaćeni, a to su navijačke skupine. I onda isto tako zabravljamo da su nekad i ti maloljetni mladići ili ćemo reći cure iskorišteni, nije bitno samo za dilanje, za kriminal, za takve tuče, da bi se ovi stari prekli. I isto tako, gdje su nam tu ministarstva za mlade, za socijalu u tom trenutku koji vidimo problematiku. I u krajnjem slučaju Čeferin najlakše reći idiota, ali u krajnjem slučaju nogomet je prisporena stvar i možda i Fare zajedno sa predstavnicima klubova, zajedno sa časnicima za navijače, može promijeniti protokol, da više ne moraju biti ljudi infiltrirani unutra, nevidljivi. Neki budu i ti časnici za navijače zajedno sa predsjednikom Fare, nagledaju utakmicu i na kraju usporede svi i časnik za navijače i Fare, i delegat na kraju da taj bude transparentan. Isto tako, ko da kažemo suci u VAR sobi ili na terenu, nek dođu na pres konferenciju i kažu svoj izvještaj zašto su nešto dosudili. Ovako imamo stalno nekakve suprotne strane koje nam se dešavaju, da smo u stvari svi u istoj igri, a stalno nekako stvarno se prebacujemo lopticu da su jedni ili drugi krivi. I u ovom segmentu kad kažemo navijača, da, bili su organizirani, otišli su dole. E sad, šta bi ja rekao za određene političare, bez obzira su grčki ili hrvatski, prikupljaju svoje političke poene, a znamo da je u protokolu pogrešila policija grčka, vrlo jednostavno imala informacije, te neke stvari isto nije popratila, kako su uopće oni ušli u državu, kakve naše službe uopće onda rade kad im tolika skupina ljudi ode, a onda je samo pitanje našeg sustava, bogme i grčkog, na koji način rade te naše unutarnje službe. Gospodine Stevanoviću, hvala vam za danas. U nadi da ćemo se uskoro vidjeti sa nekim dobrim vijestima i pozitivnim promjenama na stadionima. Hvala vam na sudjelovanju u današnjoj emisiji. Hvala vam.